Pozdrav, ovdje je Neospektor Matija i danas pred nama imamo i predivni zeleni Audi A5 Sportback iz 2023. godine sa automatskim S-tronic minjačom, a unutra nam se nalazi 2.0 benzinski motor sa snagom od 150 kW. Auto je u S-line paketu opreme i kao što vidite u odličnom je stanju, nemamo nikakvih tragova oštećenja niti tragova udubine na karoseriji. Isto tako, auto smo prošli s uređajem za mjerenje debljina laka te utvrdili da je sve u tvorničkom stanju. Sad ću vam pokazati kako to izgleda u praksi. Evo, znači sve do 150 mikrona je tvornički lak. Od opreme izvana istaknuo bi vam, imamo prednja LED svjetla, prednje parking senzore, pardon, prednje matrix svjetla, uvijek matrix. Zatim imamo alu felge, stražna tonirana stakla, te stražna LED svjetla, stražne parking senzore i stražnu parking kameru. Isto tako kao što očekivate za jednog sportbaga, za jednu limuzinu, auto je veoma prostran. A sad ćete vidjeti prtljažba da se uvjerite i sami. Imamo elektronsko otvaranje i zatvaranje prtljažnika. Evo vidite sami koliko prostora ima. A ovdje ispod nam se nalazi kit za krpanje guma. Naravno, stražnja klupa je priklopna. No, prije nego vam to pokažem, pokazao bih vam da ovdje imamo dodatna dva USB priključka. Zatim imamo individualni klima uređaj, to je sveukupna trozonska klima, znači. I imamo ovdje naslon za ruke. I ovako ovdje možemo preklopiti klupu. I dobijemo sve u jednoj ravnini. Sad ću vam pokazati kako auto radi. Evo, kao što vidite, auto ima prođenje samo 19.592 km. I radi bez problema, a to smo dokazali s uređajem za dijagnostiku koja je pokazao da je sve u redu, znači dijagnostika je čista. Svi polizači prozora su na struju, isto tako i vanjska ogledala koja su sklopiva i grijana na struju i u sebi, kao što vidite, imaju side assist koji nam pomože pri tome ako nam neko dođe iz mrtvog kuta da nas auto upozori na to. Zatim imamo automatsko paljenje svjetla, adaptivni tempomat, automatsko paljenje brisača, digitalni instrument ploču, evo kao što vidite imamo dodirni ekran i ima auto isto tako i svoju navigaciju, a možemo se spojiti preko Bluetootha na svoj mobilni uređaj. Unutrašnje ogledalo je automatski zatamnjujuće, te imamo ovdje napred dvozonsku automatsku klimu, grijanje prednjih sjedala, ovdje nam je još jedan dodatni USB priključak i ovdje imamo još jedan dodatni USB priključak, te bežično punjenje mobilnog uređaja. To bi ukratko bilo to. Auto će danas biti oglašeno na našoj Neospektor platformi, gdje vam možete vidjeti i dogovoriti za probnu vožnju na kojoj dolazimo mi kao Neospektori, pa se tamo vidimo. Pozdrav!